Affiliate marketing je poslovni model gdje reklamirate proizvod ili uslugu određene firme, brenda, odnosno kompanije i imate procenat provizije svaki put kad neko preko vašeg linka, recimo ovog linka, kada neko preko mog linka kupi ovaj proizvod, kao što vidite, ja sam ovdje napravio preko 9000 dolara provizije a u ovom videu ću vam zapravo pokazati kako i vi možete zarađivati ili odnosno zarađivati prvih 1000 dolara mjesečno i to sve preko svog pametnog telefona. Dakle, prije svega, kao što rekao u uvodnim riječima, da biste zaradili sa affiliate marketingom, treba da znate šta vam zapravo treba sa tim a najjednostavnije rečeno treba vam dobar proizvod ili usluga koju ćete zapravo prodavati, odnosno nuditi ljudima. I treba vam naravno trafik na engleskom, na našem to je oglas ili dobar reklama ili način zapravo kako ćete reklamirati taj proizvod ili uslugu, odnosno kako ćete doprijeti do ljudi koji će zapravo na neki način kupiti taj proizvod ili uslugu koju reklamirate. A sve ću vam to objasniti u ovom hajmo reći video tutorialu baš započniki kako sve možete raditi preko svog telefona. Ok, prije svega da vidimo neke od isplata sa ovim affiliate programom kojeg ću vam onda i prezentovati, idemo na polje agent i možete vidjeti akumulirana provizija 9003 dolara. Trenutno imam 0.95 i ukupno invites, znači kao recimo referala, odnosno kupaca, 329. I vidite, fali mi još tri kupca da bi dobio dodatnih 20 dolara bonusa. Idemo sad na Binance, zapravo gdje dobivam isplate sa ovog affiliate programa. Znači, sa ovog affiliate programa isplata dobivam u kriptovalutama, odnosno u kriptovaluti Tether. Idemo na Funding a nakon toga idemo Pay, Binance Pay i sad ćete vidjeti samo neke od zadnjih isplata, znači nisu, ne moraju biti svakog dana, evo ga možete vidjeti 4. 8. 10, 20, 10, 10, 10, 10, 10, 10, pa dole 20. Pa onda ima još 10, 10, 10, i tako dalje nula 10, 10, znači profit ili provizija koju vi možete ostvariti kad vi želite. Ne mora biti svakog dana, a ako dobro odradite posao ili ako, ako automatizujete posao, možete dobivati profit sa affiliate marketingom baš svakog dana. To su znači bile isplate. Odnosno dokaz isplata da vidite da affiliate marketing stvarno funkcioniše ako znate šta radite. Oke, okay, sad kad ste vidjeli primjere, odnosno dokaz isplata, idemo od koraka 1, znači ono osnovno treba nam proizvod kojeg ćemo reklamirati. U mom primjeru s obzirom da je ovo i video, platforma koju reklamiram baš najviše je Pig Arena. Možete vidjeti, a to je platforma znači namijenjena za online klađenje, odnosno pogađanje gdje vi odnosno svi koji to žele Mogu da ovdje pogađaju boje između crvene i plave boje. I svaki put kad pogodite tipa stavite 100 dolara da će doći sad crvena. A ako dođe crvena, vi dobijete svoj novac nazad i plus profit blizu 200 dolara. Znači, sve ukupno a u profit ste uvijek duplo skoro. To je u suštini kako funkcioniše a kako funkcioniše platforma. Znači a pogađanje boja ili klađenje to mnoge zanima mnogi vole adrenalin kocku igru na sreću u suštini ovo je isto tako jedan vid kockanje ili online a, online klađenje ali ono najbolje je da vi ne morate uopšte da se sami kladite jer možete biti kao što ime kaže afilijet, odnosno preporučitelj ove platforme a ako odemo na polje agent imamo My Share Link, znači potpuno besplatno, bez ikvog ulaganja možete uzeti svoj affiliate link A i reklamirati ovaj proizvod, recimo, ili uslugu, kako god želite. Ja ću vam pokazati copy-paste kako to ide. Znači, kopirate svoj link, evo ga, share, kopiralni je link i vi to možete sad reklamirati na tržištu. Svaki put kad neko preko vašeg linka uđe ovdje, registruje se, uplati neki novac u želji da kladi se, vi ćete zaraditi procenat provizije. Mogli ste primijetiti kroz minutu dvije, moj balans je povećan za neki dolar jer je neko se preko mog linka registrovao i investirao novac ovdje. Ok, prvi korak, pronašli smo proizvod, u suštini kod affiliate marketinga možete pronaći bilo koji proizvod, a za moj video i ideju ja koristim ovu platformu da vam demonstriram. Korak broj 2 i najbitniji jer da biste zaradili sa afiliate marketingom morate znati pravilno oglašavati. Ok, kad ste uzeli svoj link dolazimo do metode 2, znači oglašavanje. Pokazat ću vam svoju neku metodu reklamiranja, kako sam ja to reklamirao. Mada ću vam odmah reći možete iskoristiti Facebook, Instagram, YouTube, možete se reklamirati na svim tim platformama. E sad, kad dođemo, znači koristit ćemo Facebook kao metod oglašavanja gdje ćemo reklamirati naš link ili gdje ćemo pronaći ljude koji bi mogli biti zainteresovani za ovo. Ono što možete uraditi, moj metod je da recimo ukucate grupu internet zarada jer su to grupe relevantne sa ovom kategorijom i tu ćemo pronaći ljude koji bi mogli biti zainteresovani za ono što mi imamo, odnosno zarada sa pogađanjem boja ili zarada klađenjem. Isto tako ako vi imate neki drugi proizvod, tipa nešto u vezi hrane, tipa pronađete na Facebooku grupe koje su u vezi hrane i na taj način ćete reklamirati. Kako ćemo reklamirati? Možete vidjeti da ova grupa ima preko 3000 članova. I gledamo ko su aktivni članovi. Evo ga, Olivera Bogunović je recimo član koji je ovdje objavila oglas u, neke, u, vezi neke zarade, pa Dragana itd. Ono što možete uraditi, možete direktno otići na sekciju članovi. Znači, ukup, evo ga, članovi i sad tu redom birati osobe koje su ili nove, ili koje zapravo želite i poslat ćemo im copy-paste poruku. Kako ćemo im poslati poruku? Znači, pronađemo neku osobu koja smatramo da je također u vezi zainteresovana za online zaradu, recimo Olivera, i možemo je poslati zatjev za prijateljstvo, ali ako vam, ako vam nije u prijateljima, ne preporučujem da pošaljete dnevno mnogo zatjeva. Nego idemo na polje message, evo ga, ovdje možete vidjeti da mi osoba već pisala. I sad ću ja samo a, kopirati, odnosno zalijepit ću ovaj oglas. Pozdrav Olivera, evo ga. Neću te previše gnjaviti, samo kratko da se, da, da se javim, da ti prosvijedim informacije koje si tražila. Možda je već tražila u vezi, u vezi, u vezi ovog sajta. Uh, Naime, imam sajt na bazi pogađanja koje gradim i gdje se mogu uzeti jako lijepi par. Ja sam napravio skoro 9000 dolara za to vrijeme. Poš, prosto staviš minimalno od 1 dolar ako želiš i pogađaš boja, i na primjer između crvene i plave staviš desna crvenu. Dobiješ 19. Sve uplate su itd. Eto ga, pošaljemo ovakav jedan primjer oglasa, eto kao bonus ja ću vam ostaviti ove copy-paste primjere koje i vi možete iskoristiti. I šta je za vaš zadatak u vezi oglašavanja? Da ovakve copy-paste primjere pošaljete dnevno recimo 20-30 osoba koje su u nekim od ovim grupama online zaradom. Ili možete, ih, možete prvo sa njima povezati da vas prihvate kao prijatelja i da onda započnete neki čat i da im preporučite. Naravno, govorim iz razloga jer potpuno bez ikvog ulaganja možete Peak Arena, odnosno ovaj sajt kojem vam pričam, možete ga reklamirati i preporučiti prijateljima. I sad recimo zamislite da Olivera otvori poruku, a, pogleda video, ako joj se svidi napravi neki depozit, ja ću zaraditi novac. To je u suštini kako ja to radim, jedan od načina, Drugi način je imam naravno YouTube kanal, YouTube kanal imam, to je suvišno govoriti, mislim već gledate na youtube a tu je moja velika prednost gdje šta god da reklamiram dobivam odazim, ali trebalo je vremena i truda da napravim a, ovakav mislim, kanal sa ovoliko sadržaja koji će mi onda donositi utjecaj a vaša glavna poenta je naravno da isto ovako možete recimo napraviti video pik areni, pogledajte kako ja to radim i onda napravite nešto slično. Ili ako ne želite da pravite video, onda iskoristite Facebook, Instagram, Telegram i kroz malo komunikacije, prosljeđivanje informacija o tom sajtu kojeg imate, možete i vi biti u mogućnosti da zarađujete, odnosno da pravite prvih 1000 dolara mjesečno a potrebno vam je 10 do 20 dobrih kupaca ili igrača na ovom sajtu da vam prave 1000 dolara svakog mjeseca. Ali naravno to sve ovisi od vašeg truda i posvećenosti da li ćete uopšte i da li nećete zarađivati sa ovim sajtom, ali općenito sa affiliate marketingom. I u sještini, to je to što se tiče ovog videa, ideja kako da zarađujete sa afilijet marketingom. Imate sajt, potpuno besplatno možete ga iskoristiti, registrova se, postati afilijet, a nakon toga sve je u reklamiranju. U opisu videa imate ove copy paste primere koje možete iskoristiti, a imate i moje ostale klipove o afilijetu da pogledate kako se afilijet može raditi. Odnosno najbitniji dio je u vezi reklamiranja. To je to što se tiče ovog videa, ako vam se video dopada, lajkujte ga, ako vam se ovaj sajt za zarad dopada, možete se i vi potpuno besplatno registrovati.